Dobra vam večer, gledate Dnevnik N1 televizije. Ja sam Marko Perožić, a ovo je Vijest dana. Milan Bandić danas napokon obznanio vijest koja će, kako je rekao, promijeniti Hrvatsku. Drugi svjetski rat je završio. Sad kad to znamo, evo što smo još izdvojili iz današnjeg Dnevnika. Spomenuti Bandić svojom kampanjom na jumbo plakatima podignuo je pitanje o tome je li sve po propisima. U Dnevniku donosimo odgovor Državnog izbornog povjerenstva. Rijeka, politički centar 8. izborne jedinice od kada je izbora, bira SDP. Istražujemo hoće li i na ovim izborima Rijeka ostati crvena. Crveni se Rijeka, ali i spomenik Miri Barišiću. Točnije, nepoznati počinitelji crvenom su bojom prekrili šaku spomeniku. Policija za počiniteljima traga, ali traga i Velimir Bujanec, koji je čak skupio i nagradu od 20.000 kuna za informaciju o počiniteljima. Skoplje i dalje u šoku od nevremena koje je odnijelo brojne žrtve. Istražujemo kako bi glavni grad Hrvatske podnio sličnu nepogodu. Zagrebački gradonačelnik u objavi kraja Drugog svjetskog rata vidi sudbonosan trenutak za Hrvatsku, ali i za sebe kao budućeg premijera. Na parlament istovremeno juriša i Živi zid s partnerima. S Bandićem se u jednome slažu, rat ideologijama ne vodi nas naprijed. Es wird bekannt gegeben, daje se na znanje, proglas, Drugi svjetski rat je završio. To je informacija koju je danas novinarima priopćio Milan Bandić, nakon što nam je obećao da će nam objaviti senzacionalnu novu informaciju. Naravno, na taj način je započeo svoju premijersku kampanju. Evo, nisam maneken, dobit ćete. Proglas. Obećana ekskluziva koja će promijeniti Hrvatsku, dakle, stiže s TV kalendara. Danas ćemo objaviti da je Drugi svjetski rat završio. Urbi et orbi. Isprika onima koji to znaju. Tuđman je zagovarao pomirbu, a Bandić zagovara zajedništvo. Tuđman u ratu, Bandić u miru. Jedini čovjek koji to u ovoj Hrvatskoj može napraviti se zove Milan Bandić. Ili I am a monument. Ja sam sam sebi spomenik, kao što mu piše na znački na reveru. Izliječimo Hrvatsku od bipolarnog poremećaja. I napokon krenimo naprijed, a ne nazad. Moja malenkost je potpisala. No ako je mislio da će ovo biti samo njegov dan, prevario se. Zajednički juriš na Trg Svetog Marka. Od danas najavljuju udruga Franak, Živi zid i trojka bivših zastupnika Mosta predvođenih Ivanom Lovrinovićem, koji je prije imao bliske odnose sa Sinčićem i Pernarom. Završilo je vrijeme demagogije, došlo je vrijeme odgovornosti sa znatnim brojem mandata u Saboru, sa sjajnim rezultatom. Mi ćemo vas u potpunosti poraziti, mi ćemo vas prokazati. Došlo je vrijeme da Hrvatska postane normalna zemlja. Lijevoj i desnoj opciji, koje su u biti jako slične i koje su po našem stajalištu lice i naličje iste stvari, ne odgovara politička snaga u centru. Ja bih samo dodao da smo mi za budućnost. Mi se nećemo baviti ideologijom, nego ćemo se baviti financijskom i pravnom sigurnošću građana. Ideologija nas uopće ne zanima ničija i ne smijemo se time baviti, jer upravo bavljenje time skreće pozornost sa pravih tema. Kao i Bandić, kreću s iste polazne točke. Da nema razlike između dvije glavne stranke, a da će najavljeno javno sučeljavanje to i dokazati. Više mladosti iz ove zemlje pobjeglo zbog loših vlada i njihovih politika nego dušmanske puške za vrijeme rata. Mene niko nije zvao, ali ja zatim ne plačem. Ja podupirem da se oni što više sučeljavaju. Oni su isti, ja ne znam ko čega se sučeljavaju. Milan Bandić nije nam objasnio je li Drugi svjetski rat završio 45., 91., 95. ili možda tek sad 2016. Jasno je samo da za njega, barem što se njega tiče, ništa nije gotovo dok on sam ne kaže da je gotovo. Ivan Hrstić, N1 Zagreb. Zanimljivo, od Bandića danas nismo saznali niti tko je u tom ratu koji je gotov pobjedio. A od Bandića se tražila i još koja informacija više, ali uzalud. Kako sam za sebe kaže, hladan kao špricer i govoreći o sebi u trećem licu, pričao je puno, rekao malo. Najmanje o temi koja javnost najviše zanima. Što stoji iza kampanje hashtag premijer? Više zna Vanja Kranica.
I ako danas, ako bubnem kaku koja ne treba, to je zato što nisam spavao. Eto, ali to je zbog košarkaša. I neispavano mu je izbjegavanje odgovora dobro išlo. Milan Bandić nije htio direktno odgovoriti jesu li njegovi i zašto su predizborni plakati već postavljeni, iako kampanja službeno još nije počela. Ovi dana će se to znati što je nastavak hashtag premijera. I ko je iza toga? Pa pustite mi nestrpljivi. Zakaj ste nestrpljivi? Prvo vas molim, ja nisam optuženičkoj klupi. Prvo vas molim. Ja vas molim. Ne, lijepo, pjano. Sad ću vam odgovoriti. Odgovorit ću vam, majko Božja Bistrička. Easy. Polako. Ne znam kad se srljate. Me se nigde ne žuri. Pa ako građani Republike Hrvatske žele živjeti kao do sad, i žele za premijera ljude koji su dopeljali u tu situaciju koju jesu za 26 godina, glasat će za kandidate za premijera koji su to dopeljali. Ako žele živjeti kao u Zagrebu, glasat će za premijera Milana Bandića. Znači niste provjeravali i smijete li u predvodnju? Ne, ja se ti ne bavim, sunce. Dobro, a vaš prijatelj? Budući hrvatski premijer se ne bavi tehničkim stvarima. Uredo, vaši ljudi? On se bavi vizijom. Pa smo onda pitali i one koji bi se time trebali baviti. Pisani upit poslali smo u Bandićevu stranku. Pitali smo konkretno koliko je plakata, koliko koštaju i koji je izvor financiranja. No u stranci nam nisu jasno odgovorili. Poručili su tek da će se Bandićeva koalicija zvati koalicija za premijera, da će predstavljanje biti sutra u Vukovaru i da dođemo tamo. Državno izborno povjerenstvo pa kaže kako postavljeni plakati nisu protiv izbornih propisa jer ne postoji zakon koji bi ograničavao ovakve aktivnosti prije same kampanje. Ne upozoravaju da se kasnije ipak računaju troškove. Tada trošak narudžbe tih plakata kao i zakupa NOA za vrijeme izborne promidžbe mora biti prikazan u financijskim izvješćima koja su, sukladno zakonu o financiranju, izborni sudionici dužni podnijeti Državnom izbornom povjerenstvu. Iako nije protiv propisa, antikorupcijski stručnjak Petrović smatra da se radi o neetičnom i neprimjerenom potezu. U Hrvatskoj je ograničen iznos koji se može uložiti u kampanju. 1,5 milijun kuna je po izbornoj jedinici za parlamentarne izbore. I tu jednostavno je nekakav osigurač da svaki izbori su ipak nadmetanje ideja, a ne trikova i dosjetki marketinških timova. To što je netko ranije ušao sa jumbo plakatima u kampanju govori više o karakteru tog takmaca negoli što će govoriti o njegovim potencijalnim rezultatima. Inače, najdulja dosad službena kampanja počinje tek za 8 dana, no neslužbeno ona zapravo traje od trenutka kada je postalo jasno da će pasti vlada. Vanja Kranic, N1, Zagreb. Ostanite svakako uz nas. U nastavku dnevnika odlazimo u susjedne BiH i Srbiju. Pogledajte priče o planu kojim Milorad Dodik želi podijeliti BiH, ali i odabir ljudi koje srbijanski premijer želi u svojoj vladi. Vidjeli smo kampanja Milana Bandića, svakako je zanimljiva, ali u bivšoj ministrici graditeljstva Anki Mrak-Taritaš Bandić ima ozbiljnog konkurenta u utrci za originalnost. Mrak-Taritaš nije krila razočaranje nakon što se na HNS-ovoj izbornoj listi našla na 8. mjestu, no nije gubila vrijeme. Kratku kampanju Anke Mrak-Taritaš donosi Ivana Kopčić. Ponovno je Anka Mrak-Taritaš na izbornoj listi 8. pa zato i kaže za svoju kampanju dva put je dva put. Simbolika je velika u broju 2 jer je to i izborna jedinica u kojoj će se ona boriti za glasove. U dva izborna videa nekadašnja ministrica iznosi svoj plan te prikazuje dosadašnji rad. Ova neobičajna kampanja ipak sadrži dobro poznate elemente. Prvo zvijezdane staze, a zatim Prle i Tihi. Kako bi birači prepoznali, mora se istaknuti, a jedan od načina je djelovanje na društvenim mrežama. Formula za uspjeh Mrak-Taritaš ne čini se lošom jer je u svega nekoliko dana jedan video dobio preko 1000 lajkova na Facebooku. U vladi Zorana Milanovića bila je najpopularnija ministrica, a tada je pošlo za rukom osvajanje gotovo 11% preferencijalnih glasova u drugoj izbornoj jedinici. Nakon 11. rujna pokazat će se je li Anka zaista Mrak. Ivana Kopčić, N1. Inače, još jedno od imena na listi Narodne koalicije za prvu izbornu jedinicu, ono je bivšeg predsjednika Stjepana Mesića. Svoju preferencijalnu kampanju Mesić će, kako sada stvari stoje, pokrenuti 12. kolovoza, kada bi Narodna koalicija trebala predstaviti svoju poljoprivrednu strategiju upravo iz Mesićeve rodne Orahovice. Slogan bivšeg predsjednika države, kojim planira loviti preferencijalne glasove na rujanskim izborima, najvjerojatnije će biti "Kako je dobro, vidjeti te opet", prenosi tako Večernji list.
Preferencijalno glasanje na hrvatskoj političku scenu uvelo personalizirane kampanje. Ipak mnogi dalje glasaju samo za stranke. Upravo je zato strankama važno imati svoja politička uporišta. SDP-ovo je svakako Rijeka. Nikolina Zavišić provjerila je do kada Rijeka može računati na nadimak crvena. Svi oni žele u Sabor, no kako su kandidati Narodne koalicije u 8. izbornoj jedinici, tradicionalnoj SDP-ovoj utvrdi koja obuhvaća Istru, dijelove Primorsko-goranske županije s Rijekom, imaju najveće šanse da svoje ambicije i ostvare bez obzira što govorili. HDZ i Most u paketu s njim, štetan eksperiment, kaos, nered, politička kriza, SDP i Narodna koalicija, siguran smjer, stabilnost, gospodarski rast, nastavak reforme obrazovanja. Stoga velika koalicija, kažu, ne dolazi u obzir. Novo odijelo ne znači i novi HDZ. Između ovog HDZ-a na čelu sa Plenkovićem i onog na čelu sa Karamarkom nema nikakve razlike. Razlika je jedino u licu, novom licu, u novom odijelu koje se pokušava šminkati i na taj način pokazati da se nešto promijenilo. Andrej Plenković veličanjem Derneka, koji je bio gotovo identičan filofašističkom mimohodu po Zagrebu, pokazuje zapravo koliko je on to novo lice. Iako se privatno opusti pjevajući Thompsonove pjesme, Peđa Grbin jasan je što misli o pozdravu kojim je pjevač na Dan domovinske zahvalnosti u Kninu pozdravio okupljenu publiku i zaradio prekršajnu prijavu. Za razliku od Mostovog ministra unutarnjih poslova, Grbin ne vidi nedorečenosti u zakonu. Bit ću kratak. Recentna sudska praksa u Republici Hrvatskoj se itekako odredila o tom pozdravu kojeg neću izgovoriti, a mislim da je to na svojoj koži najbolje osjetio Josh Šimunić. Crvena je omiljena boja 8. izborne jedinice. Ovdje SDP nije izgubio ni jedne parlamentarne izbore. Unatoč tome, SDP-u i njegovim partnerima s godinama potpora ipak pada. U Rijeci sam 40 godina. Ništa nisam vidio da je napravljeno. Ono, slabo, nezadovoljno. A zašto onda ljudi glasaju? Ne znam, glasam ni ja za njih, ne znam. Nemam od boljih verzija, a nisu ni oni dobri. To je naša stranka SDP i glasat ćemo za SDP. Po meni, HDZ je ono što bi trebalo biti pravo, za, ali nije. E, to nije, ovi nisu pravi jer su bezvjerci, nisu katolici, amo tamo ateisti. E. Ali nisu, izgleda nisu lopovi, ne? Ako građane ne uspiju uvjeriti svojom političkom aktivnošću, pokušat će astrologijom. Dva strijelca, dva ovna, dva vodenjaka, dva blizanca, dva raka, jedan lav, jedna vaga, jedan škorpion i jedna riba nalaze se među kandidatima Narodne koalicije u 8. izbornoj jedinici. Iako nisu, tvrde da su astrološki kompatibilni. Nikolina Zavišić, N1, Rijeka. A nije samo Rijeka crvena, zacrvenio se i nedavno otkriveni spomenik Miri Barišiću u Dragama. Nepoznate osobe crvenim su sprejem obojale dio spomenika. U noći sa subote na nedjelju ofarbane su ruke i nogavica spomenika ubojici bivšeg jugoslavenskog ambasadora i narodnog heroja Vladimira Rolovića. Na stranici Antifa Šibenik na Facebooku pojašnjeno je kako je nedostajao završni detalj na spomeniku ubojici. Barišić je bio član emigrantske organizacije Hrvatski narodni otpor, a 71. ubio je ambasadora Jugoslavije u Švedskoj. Nedavno otkrivanje spomenika Barišiću izazvalo je burne reakcije u Crnoj Gori i Srbiji. I dok za nepoznatim počiniteljima traga policija, traga i Velimir Bujanec. Bujanec je na svom Facebook profilu odlučio dodatno potaknuti potencijalne svjedoke da prokažu tko su počinitelji ove intervencije na spomeniku. Kako je sam istaknuo na svom profilu, novac je prikupio uz pomoć hrvatske emigracije u Kanadi. Kako Bujanec nema policijske ovlasti, zanadati se da bi informaciju o počinitelju samo proslijedio policiji, jer ako je suditi po angažiranoj javnosti u komentarima, Bujančev poziv lako bi mogao prijeći u hajku. Evo što o svemu kaže i glasnogovornik zadarske policije. Što se tiče raspisivanja nagrade, znači da se policija neovisno o tome provodi svoje kriminalističko istraživanje i ovakva nam pomoć nije potrebna, no nije zabranjeno ili sporno da neko raspisuje takve nagrade ukoliko to nije suprotno s nekim drugim zakonima. Znači što se nas tiče, mi radimo potpuno neovisno o tome
i ta priča sa policijom i policijskom istragom zapravo nema nikakve veze. Što se tiče toga, je li nekom prijeti ili ne prijeti, onaj kome se prijeti, smatra da je oštećen, on treba doći u policiju i prijaviti takav događaj da bi policija mogla intervenirati. Mi interveniramo po službenoj dužnosti samo kod osoba koje su izričito zakonom navedene kao zaštićene osobe i prijetnje prema njima su kaznena djela koja se progone po službenoj dužnosti. Smijenjena direktorica Agencije za komercijalnu djelatnost Anita Perković-Škalić najavljuje da će tužiti ministra unutarnjih poslova Vlahu Orepića. Tvrdi da ju je oklevetao iznoseći netočne podatke da je imala ugovor po kojem bi dobila milijunsku otpremninu, rekla je tako Perković-Škalić za Jutarnji list. Dodala je kako je deplasirano razgovarati o otpremnini jer nju dobiva osoba koja napušta tvrtku, a ona u AKD-u ostaje raditi. Odlazimo u susjedstvo. Mandatar za sastav vlade Srbije Aleksandar Vučić podnio je danas predsjednici Skupštine Maji Gojković prijedlog za izbor članova vlade Srbije, nakon čega se obratio novinarima. Konferenciju je pratio Đorđe Nasković. Nova vlada Aleksandra Vučića imaće isti broj resora kao i stara, a činit će je isti partneri kao i do sada, SNS i SPS. Ipak u vladi će biti i 8 novih lica. Na mesto ministra privrede dolazi Goran Knežević. Ministar poljoprivrede biće Branislav Nedimović. Na mesto ministarke pravde predložena je Nela Kuburović, a državne uprave Ana Brnabić. Za ministar prosvete predložen je Mladen Šarčević, a kulture Vladan Vukosavljević. Mandatar za sastav nove vlade Aleksandar Vučić rekao je da će nova vlada biti skup posvećenih ljudi koji će raditi na poboljšanju standarda građana Srbije. Vlada koju treba da izaberemo u danima koji su pred nama treba da bude vlada napretka, vlada prosperiteta. I upravo u skladu sa tim se ponašamo i u skladu sa tim smo odluke i donosili. Najbolji način da to uradimo jeste da svežinu kombinujemo sa iskustvom, posvećenošću koju su neki ljudi već pokazali i ja sam siguran da će svi predloženi ministri dati sve od sebe, dati 100% svojih mogućnosti u ispunjavanju tog cilja. Sednica Skupštine Srbije na kojoj će mandatar predstaviti nove ministre i svoj program zakazana je sutra za 14 časova. Nakon toga poslanici imaju 5 sati za raspravu, pa se može reći da bi Srbija do kraja ove nedelje, skoro 3,5 meseca od održavanja izbora, mogla da dobije novu vladu. Đorđe Nasković, N1 Beograd. Hrvatska ima pravo birati svoj put, ali nema pravo, niti će Srbija to prešutjeti, rehabilitirati i opravdavati genocid nad Srbima, Židovima i Romima u fašističkoj ustaškoj NDH. I iako Europa šuti, Srbija to ne smije i neće, izjavio je ministar vanjskih poslova Srbije Ivica Dačić, povodom rasprava o pravnoj prirodi ustaškog pozdrava Za dom spremni. Rasprava u Hrvatskoj o tome da treba pravno urediti upotrebu ustaškog pozdrava Za dom spremni sa željom da se dozvoli njegova upotreba, jasan je pokazatelj stanja u Hrvatskoj koja kao članica Europske unije rehabilitira fašističku ustašku NDH, ocijenio je tako Dačić. Zamislite da se takva rasprava ili upotreba nacističkih simbola dogodi u Njemačkoj, gdje se za korištenje pozdrava Sieg Heil ide u zatvor. Tako i u slučaju Hrvatske, jasno je da je pozdrav Za dom spremni vezan za ustaše Antu Pavelića, koji ga je prvi upotrijebio 32. godine iza nacističku ustašku NDH, naveo je Dačić. A stigao je odgovor. Huškanje naroda, manipuliranje njegovim osjećajima, falsificiranjem podataka i to svjesno ne vode Srbiju u europsku obitelj, u Europsku uniju. Tako Srbija nikada neće ući u EU. Napisao je to na svom Facebook profilu Miro Kovač, ministar vanjskih poslova Hrvatske na odlasku. U objavi stoji kako iz dana u dan hrvatsku javnost zasipaju pametovanja i dociranja predstavnika srpske vlasti koji se još uvijek nisu oslobodili virusa agresivnog velikosrpstva i jugoslavenskog komunističkog sustava, dodao je. Zaista nema dana da se ne javljaju oni u srpskoj vlasti koji su 90. godina prošlog stoljeća bili dijelom vlasti i ili vladajućih stranaka kada su iz Beograda pokrenuti ratovi protiv Slovenije, Hrvatske, BiH i Kosova. Osvajački ratovi koje je Beograd redom sve izgubio. I umjesto da se konačno suoči sa svojom odgovornošću za pokretanje ratova, za stotine tisuća žrtava i uništenih egzistencija, službena Srbija ciljano širi osjećaje osvete, huška srpski narod protiv drugih naroda i sprječava ga u tome da se dugoročno uspostavi dobrosusjedska suradnja u europskom duhu, zaključio je Kovač.
a zastupnici SDP-a su na posljednjoj sjednici predstavničkog doma Parlamentarne skupštine BiH pitali predsjedavajućeg vijeća ministara BiH je li upoznat s dokumentom pod nazivom Aneks 4 po modelu Ustava SAD-a. Način nastanka i opstanka Bosne i Hercegovine. Više u prilogu Tine Jelindizdar. Dokument Aneks 4 izrađen je još 2012. godine navodno od američkih lobističkih firmi koju posljednjih godina Republika Srpska izdašno plaća i nalazi se na zvančanoj stranci predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika. Radi se o izmjenama Ustava Bosne i Hercegovine koji pretpostavlja raspad države. U dokumentu se uz ostalo navodi da je Bosna i Hercegovina državna zajednica nastala u Dejtonu, da ne raspolaže bilo kakvom imovinom, odnosno da je njena opstojnost nemoguća ako se ne podijeli na tri teritorijalne jedinice. Dakle, dokument polazi od toga da je Bosna i Hercegovina, kako kažu, neka sporazumna država, da su navodno Federacija i Republika Srpska bile države koje su napravile Bosnu i Hercegovinu. U SDP-u naglašavaju da se sadržaj dokumenta u najvećem dijelu poklapa sa destruktivnom političkom retorikom i aktivnostima Milorada Dodika protekle 4 godine, zbog čega su na posljednjoj sjednici parlamenta Bosne i Hercegovine uputili zvančno pitanje predstavnicima vlasti da se o dokumentu odrede. Kako navode, čak je i odluka o raspisivanju referenduma proistekla iz navedenog dokumenta. S ciljem da sruši prije svega član 6 Ustava Bosne i Hercegovine koji govori da su odluke Ustavnog suda konačne obavezujuće. Sam Dodik je u jednom razgovoru kazao kako su američki lobisti čak nudili samostalnost Republici Srpskoj, ali to košta. No priznaju s druge strane postojanje dokumenata i smjernica po kojima će raditi. Jedan od njih mi je čak govorio, kaže, predsjedniče, jel vi hoćete nezavisnost? Da kažem da. Da se nije smjelo pomenuti to priča. Kažem ja da. Kaže, ali to košta. Koliko košta? Pa mi je rekao koliko košta, ja se zaledio, naravno. Tada visoki predstavnik, recimo, bila praksa, proglasi zakon. Neki zakon i uzmenom neke stvari, kao što recimo uzeo pravosuđe. I onda taj Amerikanci meni kaže, nemoj objavljivati predstavnik, ima snage da ne objaviš to u službenom glasu. Kaže, be, naravno. I mi ne objavimo službenu glasniku. I naravno da se ne važi zakon. I odatle, mi više nikada ništa nećemo da objavimo. U zvančnom registru Američkog ministarstva pravde postoji čitav niz lobističkih kuća, predstavništava i inicijativa koji transparentno lobiraju za interes Republike Srpske u Vašingtonu. Kako je potrošeno više od 30 miliona maraka za lobiranje, pitanje je na koje ni opozicija u Republici Srpskoj nikada nije dobila odgovor. Iz OHR-a je međuvremenu stigao komentar. Ustavna struktura BiH može se mijenjati samo u skladu sa amandmanskom procedurom definisanom Ustavom Bosne i Hercegovine. Nijedan stranački papir ne može promijeniti ove činjenice. Inače, 13 poslanika Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine ranije je zatražilo od vijeća ministara, ali svih stranaka koji nisu organizirale referendum u Republici Srpskoj, da se jasno odrede oko toga, odnosno da se radi o najtežem udarcu na Dejtonski mirovni sporazum. Navodno su na adrese stranih ambasada u Bosni i Hercegovini također odaslani dokumenti, između ostalog Aneks 4, koji je za SDP najočitiji pokazatelj rušenja suvereniteta državne strukture, odnosno Ustava Bosne i Hercegovine. Tina Jelindizdar, N1 Sarajevo. Nezapamćena oluja u Skoplju ponovno je upozorila na snagu prirode. Koliko su takve oluje predvidive i mogu li pogoditi glavni hrvatski grad, pitali smo sinoptičare i nadležne za hitne situacije u Zagrebu. Apokaliptične slike iz Skoplja. Oluja je izazvala kaos koji je odnio 21 život. Palo je više od 90 litara kiše po četvrnom metru. I budući da je Skopje u takvom nekakvom geografskom okruženju, orografija, odnosno brda, su tako položena da se najvjerojatnije mnogo toga slilo baš u sam grad, kroz manje rječice, potočiće. Kako smo u Hrvatskoj svjedoci da vjetar zna puhati i do 200 km na sat, upitali smo za pojašnjenje kako je vjetar od 70 km na sat nanio toliko štete u Skoplju. Bura puše na terenu druge konfiguracije. 70 km na sat pa i više udari vjetra u kopnenim krajevima su zaista veliki. Ako uzmete drveće koje je natopljeno kišom i onda se sruči jaki udari vjetra, na to zaista može lomiti stabla, grane. Može li se nešto slično dogoditi u Zagrebu? Takve velike količine kiše događaju se i u Hrvatskoj. Primjerice u Zagrebu povratni period za takvu kišu bio bi oko 100 godina. Ili možda više, za 50 litara u 6 sati, povratni period je 10 godina. Dakle, to su rijetki događaji koji se dogode, nažalost. Za Zagreb, primjerice, zadnje poplavljivanje, prije mislim nego što su bili još uređeni ti vodotoci medvednički, je bilo 89. godine.
Tada otprilike isto kiše palo koliko i u Skoplju. U Zagrebačkom uredu za upravljanje hitnim situacijama imaju odgovor na mogućnost ovako izražene vremenske nepogode. Mi smo dali kako se ponašati u slučaju poplave, što treba, za to su inače nadležne Hrvatske vode. Tu je nama Sava, to je što se tiče same rijeke Save, to je riješeno sa kvalitetnim nasipima. Mogućnost opasnost i naravno odteretnog kanala Sava-Odra. Međutim, idealno bi bilo kad bi ta Sava-Odra bila produžena dalje na Savu, što je bilo nekad i planirano, jedno prije 40-50 godina, ali se nikada nije odigralo. Osim toga, odvodni kanali se stalno čiste. Normalno da tu nikad nije idealna situacija, iz jednostavnog razloga što imate masu tih retencija koje su iskopane, prokopane, ali ih neko iz ovog ili onog razloga zakopa, možda zato što ne može proći traktorom, ili možda zato što da mu ljepše izgleda teren oko kuće, onda on to zakopa. Sve je moguće. Razlika između Skoplja i Zagreba je, kaže nam pročelnik, infrastrukturno u korist našeg glavnog grada. Poginulo je ljudi zato što masu tih kuća koje su dole i što se ljudima dogodilo, jednostavno nisu imali ni građanske dozvole, nisu rađene po nikakvim pravilima struke i tako dalje. Naravno da ima i toga u Zagrebu, ali ne možete reći da li se može dogoditi. Zagreb je sigurno bogatiji organizirani grad nego što je to i daleko veći nego što je to Skopje. Međutim, činjenica je da ne možete vi reći šta se može dogoditi ili šta se ne može dogoditi. Normalno da može doći do izljeva, ali da li može biti sa takvim poslom, teško to reći. Ja se nadam da ne može. Ovih se dana i kod nas najavljuje jedna velika promjena vremena. Izdane meteo alarm, ali se uglavnom svodi na vjetar. A sada se isto jedna dosta jaka bura očekuje u srijedu već na sjevernom Jadranu, u četvrtak i petak duž cijele obale. I prije svega će upozorenje biti usmjerena na vjetar, koji stvara probleme pogotovo za ovakve turističke sezone. A što se pak tiče promjene vremena, da, uistinu dolazi u srijedu, bit će tu i pljuskove i grmljavine, međutim ne očekuje se tako velika nestabilnost atmosfere i ne očekuju se takvi sinoptički uvjeti koji su bili nad Makedonijom. Nema stoga razloga za paniku, no oprez svakako neće škoditi. Petar Štefanić, N1. A najmanje 40 ljudi poginulo je tijekom vikenda u odronima tla na istoku Meksika, izazvanim obilnim kišama u tropskoj oluji Earl. Većina žrtava je u državama Puebla i Veracruz, gdje su se cijela brda srušila na potleušice siromašnih Meksikanaca. Spasioci s psima tragačima pretražuju teren, no broj nestalih za sad je nepoznat. Na televizijskim snimkama vidi se kako golemi odroni tla odnose čitava brda, ruše stabla pod kojima pucaju krovovi i zidovi kuća. Država Baja Kalifornija na obali Pacifika priprema se za novu veliku oluju koja bi trebala udariti u ponedjeljak. Japanski car Akihito nakon dugo vremena obratio se javnosti. Želi abdicirati, pa se iščekuje njegova konačna odluka. Evo što na sve kaže car, ali i japanski premijer. Sada imam više od 80 godina te osjećam razna ograničenja, primjerice fizička. U posljednje vrijeme to je počelo utjecati na moju vladavinu razmišljanja i obveze vladara. Počeo sam razmišljati o budućnosti, o tome kako ću se ja nositi s teškim dužnostima i što će biti najbolje za narod, zemlju i moje nasljednike. Shvaćam ozbiljno careve riječi koje su upravo predstavljene javnosti. Suosjećam s njegovom brigom i trebamo ozbiljno razmisliti o tome što možemo učiniti da pomognemo. Izbori za predsjednika SAD-a odviće se za 3 mjeseca, a kampanja je u punom jeku nakon nekoliko Trumpovih izjava koje su se očito nepovoljno odrazile na njegov rejting. Hillary Clinton vodi za više od 8%. Više u prilogu CNN-a. We're nearly 3 months from election day and the Democratic presidential nominee is now leading nationally and in key battleground states. The latest ABC News Washington Post poll shows Hillary Clinton with an 8-point lead over Donald Trump, doubling her lead from a month ago. And the swing state polls also show Clinton ahead of Trump, in some places by double digits. New Hampshire and Pennsylvania has Clinton up by more than 10 points. Clinton's running mate, Senator Tim Kaine, attributes the favorable numbers to Clinton sharing her story about working with families and children early on in her career at the Democratic National Convention. And I think the reason that we're doing better in polling since last week is folks are getting reintroduced to that story in a positive way. And it was also during the DNC when the parents of a Muslim U.S. soldier killed in Iraq spoke.
Their comments prompted Trump to criticize the Khan family and sparked bipartisan backlash. Trump's drop in numbers could also be a result of his initial refusal to back top Republican lawmakers up for re-election, like House Speaker Paul Ryan, causing an intra-party rift. I thought it was a little bizarre, right? Let's talk about each of them. Paul, you know, he's in the Jack Kemp mode. He's a guy that's a positive. Kelly Ayotte, okay? She's a terrific senator. John McCain is such an amazing guy, not just an American hero, but here's a guy who has served his country well. Washington, I'm Scott McClain. A prije nekih pola sata stigla je vijest kako se dugogodišnji kapetan vatrenih Dario Srna definitivno oprašta od hrvatske nogometne reprezentacije. U oproštajnom pismu ovaj rekorder po broju nastupa za reprezentaciju ističe kako je čitav njegov život stao u ovih 15 godina igranja za Hrvatsku, te da odlazi ponosan jer je dao sve što je imao. Emotivno je dodao, vrijedilo je svake sekunde. A stigli smo i do pregleda vremena kojeg donosi Martina Ćurić. Dobra večer. Nakon promjenjivog tjedna vratilo nam se ljeto. Oblaci su se razrijedili, vjetar je oslabio, a temperature su sve više. Za to možemo zahvaliti utjecaju grebena Azorske anticiklone koji se smjestio iznad naših krajeva. Tijekom noći oblaka gotovo i neće biti. Vedrinu bi pred jutro mogla narušiti kratkotrajna magla koja će biti uglavnom po kotlinama i uz rijeke. I danju će oblaci biti rijetki, prevladavat će sunčano i vruće u većem dijelu zemlje. Vedrina će uzrokovati vrlo visok UV indeks. Ukoliko ste odlučili provesti ove sunčane dane na otvorenom, nikako ne zaboravite na zaštitu. Poput naoblake slab će biti i vjetar. Na kopnju će puhati sjeveroistočnjak, dok na Jadranu očekujemo sjeverozapadnjak. Umjerena bura može zapuhati u jutarnjim satima. Svjež zrak sa sjevera i vedra noć rezultirat će neobično niskim noćnim temperaturama. U unutrašnjosti će biti svježe, od 10 u gorju do maksimalno 14 na istoku. Toplo će se zadržati duž Jadrana do najviše 24. I dnevne temperature će biti najviše na moru, do 31. Na kopnu će biti koji stupanj niže. U srijedu očekujemo prolazak nove hladne fronte preko naših krajeva. Uz kišu i pljuskove osjetno će zahladnjati. Moguće je lokalno olujno nevrijeme i tuča. Nestabilno će biti u četvrtak. Kiša, pljuskovi i jak vjetar još će malo rashladiti zrak. Očekuju nas temperature primjerenije jeseni nego sredini ljeta, osobito u unutrašnjosti. Kraj tjedna bit će ugodniji. Ponovno će nas zagrijati sunce, temperatura će porasti, a vjetar oslabjeti. Prema dugoročnim prognozama, sljedeći vikend mogao bi biti puno povoljniji od ovog prethodnog. Toliko o vremenu. Pratili ste Dnevnik N1 televizije, budite i dalje uz nas i putem portala n1info.com, društvenih mreža, ali i mobilne aplikacije. U 22 sata s vama je Sandra Križanec. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.